vam uz iskrenu dobrodošlicu na Hrvatsko vojno učilište dr. Franjo Tuđman. S ponosom obilježavamo 32 godine institucije koja je odigrala važnu ulogu i zasigurno značajno pridonijela pobjedama u ratu za nacionalnu opstojnost. S ponosom možemo pogledati u prošlost i na svoja dosadašnja postignuća. Odluka o uspostavi sustavnog vojnog školovanja na početku Domovinskog rata bila je od strateške važnosti. Nužno je bilo u kratkom vremenu od branitelja i do jučer običnih ljudi stvoriti naraštaje časnika i dočasnika koji su odmah nakon završetka školovanja stečena znanja morali brzo primijeniti izravno na bojišnici i u ratnoj praksi koja ne oprašta pogreške. Prijatelji i kolege, sve vas srdačno pozdravljam. Posebno pozdravljam sve pripadnike sadašnje i bivše Hrvatskog vojnog učilišta i čestitam im 32. obljetnicu njihovog postojanja i rada. Kao što smo imali prilike upravo čuti i naučiti, školovanje i priprema naših dočasnika i časnika za teške i odgovorne zadaće u sustavu obrane počela je gotovo samim početkom Domovinskog rata, jer smo vrlo brzo uvidjeli da veliko srce, hrabrost, volja, domoljublje nije uvijek nužno dovoljno da bi pobijedili i preživjeli u borbi na bojištu. Tako smo već u listopadu 1991. godine započeli sa prvim tečajima kada su praktički vojnici, dočasnici, časnici dolazili ovdje sa prvih crta bojišta, prolazili kroz tečajeve i vraćali se u svoje postrojbe, nerijetko u samo središte borbenih zbivanja. Cijenjeni uzornici, dame i gospodo, u vrijeme geopolitičkih sigurnosnih izazova 32 godine Hrvatskog vojnog učilišta još je i važnija obljetnica. Kada smo 1991. godine otišli u rat braniti Hrvatsku, taktiku ratovanja učili smo na bojišnici. Tada je to bilo tako, ali zahvaljujući Hrvatskom vojnom učilištu ubrzo ste i u Domovinskom ratu i sve poslije naraštaja vojnika, časnika i dočasnika gradili, obrazovali kao učene i profesionalne pripadnice i pripadnike oružanih snaga. Uložiti vrijeme, učenje, čitanje u svoje znanje najpametnije je uloženo vrijeme i temelj budućnosti mladim ljudima. A kad se znanje spoji s hrabrošću i vojnim vještinama, onda imamo vojnike, časnike i dočasnike koji su na ponos nacije, kako u Domovinskom ratu, tako i danas u generacijama koje se školuju na Hrvatskom vojnom učilištu. Zato svim bivšim i sadašnjim djelatnicima i djelatnicama, svim polaznicima čestitam 32. obljetnicu Hrvatskog vojnog učilišta dr. Franjo Tuđman. U godinama nakon Domovinskog rata nastavili ste se izgradnjom Hrvatskog vojnog učilišta kao mjesta izvrsnosti, što prepoznaju i naši partneri i naši saveznici. U ustroju i razvitku Oružanih snaga Republike Hrvatske odlikovan je brigadir Ivica Prijanković. Učitelji, akademci, zašto akademci, ovdje je u svom uvodnom govoru zapovjednik učilišta izveo jednu hiperbolu od Platona, apostolaru i učiteljima. Ne znam je li imao on umu i Platonovu akademiju ili neku drugu Aristotelovu. Kad je znanje u pitanju, Platon je
navodno, duše to je zapisano, volio reći da je mišljenje jedan brisani prostor, pustoš, čistina između neznanja i znanja. Kad čujete da neko nema mišljenje, sjetite se Prljavog Harija. Pogledajte taj film. Naravno, mišljenje liječnika je jedno, mišljenje znanstvenika, matematičara je formula, mišljenje pravnika je već nešto treće, ali ima nekakvo utemeljenje, a sva ova druga mišljenja su upravo ono o čemu je govorio Platon, jedna pustoš, brisani prostor, čistina između neznanja i gluposti i znanja. Taj put je dug do znanja. Ja vam neću ovdje kaditi i objašnjavati, što ne znači da su to moji prethodnici radili, ali neću ponavljati koliko je znanje bitno i koliko ste vi pametni jer ste odobrali put znanja. To ste valjda znali prije nego što ste krenuli o ovome i prije nego što ste čuli mene, što ću vam pametno reći. Znate šta je znanje. Isto tako znamo da je Platon imao vrlo izopačene poglede na demokraciju, ulogu žena, općenito građanstva, na javne poslove, da ih je duboko prezirao i smatrao destruktivnim štetočinama i da je u stvari državu vidio ustrojenu kao jednu finu diktaturu, kao vojsku. Vaš put je svakako da postanete akademija, da se tako zovete. Naime, vi ste učilište iz razloga koji su jedne malo ovako reduktivne prirode, naime, osnivači nisu bili pretjerano, nisu bili megalomani. Shvatili su da se mora krenuti od učilišta i da se to tako treba zvati. Nekako su se s respektom i poniznošću, mada je riječ poniznost nešto što ne režem previše uz vojnike i prečesto, ali u ovom slučaju s poniznošću odnosili prema veličini i zamašnosti izazova vojnog obrazovanja. To je jako teško. I zato učilište. Međutim, nakon toliko godina to učilište djeluje malo prereducirano kao autoškola. Vi ste akademija. I na engleskom ovo se zove Military Academy. Zove se Military School. To vojno učilište, odnosno sutra, nadam se, akademija, tu odluku moramo donijeti više faktorski i više vektorski, dakle, na nekoliko razina, usuglasiti je i potpisati ako do toga dođe. Ako ne dođe, ja sam rekao nešto što mislim i što vidim. Ta akademija naravno nikada neće biti glazbena ili muzička akademija, neće biti ni likovna akademija, niti nikakav pandan, ona će i dalje biti u sustavu zapovijedanja vertikale, barem u C2, command and control, ako ne u C3, i neće biti neovisna misleća institucija slobodnih ljudi, vedra duha i tog namjera, kao što je to sveučilište koje upravo osnivamo i kojim čestitam na formiranju senata. To je jedan zalogaj i to zalogaj veličine svadbenog obroka. Biće jako teško, biće zahtjevno, ali je dobro da smo od potrebe obrazovanja koje smo obuhvatili pojmom učilišta došli do toga da radimo, razmišljamo i radimo na osnivanju sveučilišta i vojne akademije koje nikada neće biti akademska sastavnica tog sveučilišta, nego će biti dio sustava vojske, a to znači Platonove države, o kojoj je, komu je kriv, zapovjednik počeo govoriti, pa evo, ja sam u tome našao light motiv i Platon nije puno bolji od Marksa što se toga tiče i njegovih odnosa prema otvorenom i slobodnom društvu, Karl Popper ga itekako citira, jednog od tri najveća neprijatelja otvorenog društva, Platona, Hegela i Marksa. A mi smo otvoreno društvo, ali mi smo isto tako i vi ste vojska, a vojska je stroga hijerarhija u kojoj vrijede pravila komuniciranja, zapovjedanja i poslušnosti i onaj ko nije u stanju i spreman suspregnuti svoj ego i svoju osobnost, a svatko je ima, taj vjerojatno nije odabrao pravo profesiju. To je težak posao. S obzirom da sam u zadnjih 10 dana već ovdje govorio jednom, pa prekjučer na božićnom dobijenku u Ministarstvu obrane, treba biti racionalan i doziran u primjeni i u doziranju i kao kad se novac previše tiska, njegova vrijednost pada. Dolazi do inflacije. Kao kad se akademska zvanja i titule dijele onima s kolca i konopca i onima koji su pali s kruške, nema ne, više ih niko ne cijeni. Tako mi ti govori koji se ponavljaju iz dana u dan nemaju težinu ako nemaju neki novi sadržaj, a nemaju neki novi i bitan sadržaj. Ja vam želim da, kao kada banke recimo počnu odbijati vaš novac i pitaju vas jel te dala strina ili stric i koliko, kako se to zaradi, i tako svakoga i svatko je. Kad novac prestane biti interesantan bankama,
To znači da te novac u stvari više nije ni novac. E, to je nešto do čega ovdje ne smijemo doći. Ovo uvijek mora biti prestižno i elitno mjesto. I više nego što je bilo do sada. I s ovim inflatorno-deflatornim opažanjima u glavi, ja vam želim sretan Božić, vama i vašim obiteljima, i najdražima i najmilijima zdravlja, i onda nakon toga opet zdravlja, sretnu, uspješnu godinu i da u ovom svijetu u kojem, evo baš jučer u Koloradu, to je jedna od 50 američkih država, nekakav lokalni sud zabranio predsjedničkom kandidatu da se kandidira, to sve skupa postaje jako teško zapratiti. Mi ćemo se ovdje lijepo ulogoriti kod sebe doma i gledati što se događa vani i graditi svoje institucije, a s drugima biti pristojni, lojalni, dobronamjerni, ali gledati prije svega sebe i svoje interese. Tako ja to vidim. Sretna nova godina i domovini vjerni.